Ja sam Leonarda Grubišić, imam 16 godina i treći sam razred. Ja sam Martina Ivčević, imam 16 godina i idem u drugi razred srednje. Zovem se Lucija Remetin i idem za slastičare drugu godinu. Slastičarstvo sam izabrala iz ljubavi prema slatkom. Ne radim baš doma tako često, zato što puno radimo na praksi, ali sigurno 2-3 puta u mjesec dana. Kad završim srednju školu, planiram raditi jedno vrijeme, obrazovati se još više i otvoriti nekakav svoj objekt. Ja i profesorica smo zajedno radili već nekoliko puta u Rahnjaču i Makovnjaču i nekako smo odlučili da je to dosta tradicionalno i zanimljivo jelo, tako da smo napravili taj kolač. Suhe sastojke izmiksamo, dodamo mokre, sve to sjedinimo dobro i ostavimo bar jedno pola sata da se podigne malo tijesto. Iza toga izvaljamo u pravokutan oblik i samo pomiješamo sve suhe sastojke za nadjev. Zatim mokre rasporedimo i zarolamo i pečemo nekakvih pola sata do 45 minuti. Smjer kuhara sam izabrala zato što jednostavno volim kuhati, volim ljude činiti sretnim. Jednostavno kada to radim osjećam se ispunjenom i tako. Danas radim vanilin kiflice. Pa kući često kuham skoro svaki dan jer roditelji rade i onda mi je to, ajmo reći, rutina i tako. Drago im je, samo me guraju me naprijed, kažu super. Danas radim vanilin kiflice koje se sastoje od brašna, masla, vanilinog šećera, orasi mljeveni, šećera u prahu i na kraju ide sam bjelanjak. Izabrala sam slastičarstvo jer volim raditi kolače, volim nekog usrećiti time. Kući kolače radim jako često, prilike 3 puta tjedno, tako. Planiram se educirati još malo više i zaposliti se, ako Bog da, u nekom hotelu. Danas sam radila linzer kekse, badamovo brašno i vanilin šećer se pomiješa sa maslom. To se sve sastavi mrvičastu smjesu, tako da se na kraju doda jaje i sjedini se, napravi se kao tijesto i to se prvo treba staviti u frižider da se malo ohladi i onda sa kalupima radite sve i svašta.